Sa pogledom u pozadini na hrpu prljavog posuđa, ovaj video počinjem sa ljuštenjem krompira i luka koji su uz nekoliko paprika, mlijeka i začina ujedno i jedini sastojci za pripremu jednog starog jela koje sam naučila od svoje svekrve. U Moževom kraju gdje sam živjela 12 godina, naziv za ovo jelo je paprikaš. Dok pripremam krompir i luk za ribanje, iz zamrzivača sam izvadila kukuruz od moje mame kako bih ga skuhala, dio za pojesti, a jedan dio ću ostaviti za pripremu jela. To radim kako bih napravila dodatnog mjesta u zamrzivaču. Još uvijek imam i naš kukuruz kojeg također treba skuhati i napraviti finu organizaciju u zamrzivaču. Naribani krompir, luk i začine ću pomiješati, a dijelom smjese ću napuniti nekoliko paprika, pouljiti i staviti na pečenje. Pred kraj pečenja prelit ću mlijekom i još malo zapeći. Dok je paprikaš na pečenju, dio domaćih jabuka koje smo dobili od mame ću očistiti za voćnu salatu. Dodat ću i nekoliko voćki iz zamrzivača, ali jednu naranđu koja danima stoji u zdjeli. Noževe je potrebno brzo naoštriti, jer kako kažu kod nas ovdje u Bosni, ne mogu presjeći pečenu repu. S obzirom da se kukuruz malo odmrznuo, očistit ću ga i staviti u lonac na kuhanje. Kao što ste već primijetili, danas je dan za kuhanje, ali i čišćenje kuhinje, pa ću isprobati jedan novi način čišćenja. Pokazat ću vam kasnije o čemu se radi.
Ovo je dio bamije iz našeg vrta, koju je svekar ubrao kada mi nismo bili tu, pa ću je sada očistiti i nju također skuhati zajedno sa drugim našim domaćim povrćem, ali i zdravom domaćim komadu mesa sa kostima koje se inače preporučuje stavljati u kuhanje. Inače, ovo je također prva moja bamija u vrtu i nju volimo svi, čak i sin. Kuhanje ili voda tačnije u kojoj ima bamija poprimi onako pomalo rastezljiv izgled zbog smoli koju ona sadrži. Moja mama često suši bamiju, a ja svoju čuvam u zamrzivaču. Imam još 2 ovakve zdjele bamije koju sam dobila od mame. Svoje povrće u zamrzivaču često čuvam u ovim zdjelama od krema. Odrastala sam u doba kada se ništa nije bacalo i sve se moglo iskoristiti. Paprikaš je pečen, a slobodno vrijeme muž je iskoristio da naoštri noževe. Sljedeće na redu je čišćenje hrpe prljavog posuđa kako bih napravila mjesta u kuhinji. Također ću očistiti posudu koju koristimo za vodu, a nakon toga ćemo se kratko odmoriti uz kafu prije nego muž ode na posao. Usput, kako je kojim redoslijedom bivalo skuhano, odvojila sam dio paprikaša, ali i ostalog kako bi muž odnio svekru kada pođe na posao.
ukrašavanje i nije baš išlo od ruke osim na dijelu za svekra. Inače ne volim domaći voćni kompot, ali muž, svekar i sin naročito baš vole. Koristila sam višnje, jagode, borovnice, ribizle i mnogo šećera, jer oni tako vole. Dok sam odvajala dio kuhanja za svekra, na šporetu se odigrala prava katastrofa, pa ću baš skoro cijeli dan provesti u kuhinji. Nedavno sam vidjela ovaj način čišćenja rerne. U pleh sipamo vodu, sodu, ocat, pola limuna i sve to tako stavimo u šporet na kratko pečenje. Nakon toga navodno samo obrišemo. Dok se to peče, odvojit ću dio kukuruza za pojesti, a dio ću očistiti, podijeliti u nekoliko vrećica i smjestiti u zamrzivač za kasnije koristiti u salatama ili makaronima. Za unutrašnjost šporeta nije loše, ali za ovo staklo mislim da će biti potrebno dodatno gribanja sa jačim sredstvom. Smjesom od sode i oceta ću ovaj put očistiti cijeli šporet. Moram da priznam da načine čišćenja mijenjam shodno svom vremenu. Inače, najjednostavniji način čišćenja mi se pokazao sa pjenom iz DM-a. To mi je najbolje otkriće ikada za čišćenje, zahvaljujući jednoj divnoj poznanici Hani. Ali eto, ipak nekada volim i ovu zdraviju varijantu čišćenja.
Nekako me podsjeti na djetinjstvo i gospođe iz jedne stare serije koju sam pratila i voljela kao dijete. Zvala se Odred za čistoću. Eko smjesom ću prebrisati dio ispod kuhinje, napu, a dan prije sam istom čistila i mašinu za posuđe. Nevjerovatno je koliko masnoće i uopšteno stvari mogu očistiti sa ovom smjesom, a da se ne osjeti miris ocata kako sam mislila u nekim počecima prije mnogo godina kada mi je ovo bila nepoznanica. Inače, ljudi za čišćenje koriste limun, ali i vrećicu limuntasa također. Muž kaže na poslu da ljudi limuntosom skidaju najtvrdokorniju hrđu na lancima. Također, limuntos jednom mjesečno koristim kada uključim praznu mašinu za suđe i odjeću.
Ostalo mi je još samo malo sode, pa kako bih sačuvala za upotrebu kuhalo za vodu ću očistiti sa malo sredstva za čišćenje. A inače, kuhalo odlično očisti i limuntos. Vrijeme je za kafu, a ovu omiljenu limenu kutiju koja je stara koliko i naš sin ću napuniti keksićima od moje prije nevrese. U ovoj kutiji smo dobili ukusne slatkiše iz Holandije od naših prijatelja Edine i Halida prije mnogo godina, kada je na svijet došao naš Benjamin. Za nju nas vežu neka divna sjećanja na veliko prijateljstvo i podršku kada nam je bila najpotrebnija. Kasnije je Benjamin koristio za sitne igračkice iz Kinder jaja, a kako je odrastao postala nam je omiljena kutija za slatkiše. Uskoro će i sin doći iz škole, pa sam pripremila i za njega topli napitak. Djeca pamte vrijeme provedeno sa roditeljima, imaju svašta za reći uz te večernje duge razgovore. Primijetila sam novu biljku u saksiji, tačnije citrus koji se sam našao nekako tu. Da, ova svijeća je gotova i moram priznati da je baš dugo trajala. Moji tjelesni, jel? Mi smo jučer išli kod Krekuša, treba dogovoriti 15.
Nakon svakodnevnih obaveza koje ima svaka žena u domu, vrijeme je da isprobamo sve ono što sam pripremila danas. Domaći kompot je malo presladak za moj ukus, ali ne i za Benjaminov. Doslovno je cijelu šerpu kompota sam popio dok nije pošao na spavanje. Kaže da mu je to jedan od omiljenih napitaka i da ga uvijek, kao i miris kreme od Nevena, podsjeti na rahmetli Nanu Berzadu, muževu mamu. Vratilo ga je u prošlost kada se kao mali iskradao Nanina sprat, čim bi osjetio miris iz Nanine kuhinje.